Preživio sam na jednom bloku Hypersonika u Minecraftu. Svi likovi iz Hypersonika su zarobljeni na jednom bloku. Hoćemo li uspjeti spasiti sve i pobijediti čudovišta kako bismo pobjegli odavde? Idemo! Ajme, kakav sam udarac upravo dobio. I čekaj malo, gdje sam to do vraga? Ovo je, o Bože, jedan jedini blok usred apsolutnog ničega. Izgleda da, o Bože, nije moguće. Svi likovi iz Hypersonika su zarobljeni. I glupi čudovišta ih drže pod kontrolom kako ne bismo mogli pobjeći. I svi moji prijatelji u svom hiperobliku su ovdje zarobljeni. Morat ću pobijediti sva ta čudovišta i spasiti sve svoje prijatelje dok ne pronađem pravog krivca za sve ovo. Ali dobro, za to jedino što mogu učiniti je razbijati. Da, dobro, sad sam ovo više manje osigurao. Iako će sada biti malo komplicirano skupiti sve blokove bez da padnu u prazninu. Sjajno. Da vidimo hoće li ovako, ovo drvo bi mi baš dobro došlo. Da, sad imam 4 bloka da puno bolje osiguram područje. Ovako će biti puno jednostavnije da blokovi ne padnu u prazninu. Sjajno. Još jedan ovdje i još jedan ovdje. Sada je ovo puno sigurnije. A sada moram skupiti sve što mogu. Blokove i još blokova bez prestanka, da napravim most koji vodi do Hypersonika. Dakle, idemo. Sjajno. Sad mogu još bolje osigurati područje, čak i započeti most. Ipak, da bi manje blokova padalo u prazninu, mislim da bih trebao dodatno osigurati područje na ovaj način. Upravo na ovaj način. Da, puno bolje. A s ovom zemljom ovdje, glina uopće nije loša. Sjajno. Sada imam puno čvršću bazu. Sad stvarno, vrijeme je da pokupim sve blokove koje mogu. Idemo! Pomakni se! Gore! Jer ja sam Sonic Eledito i želim spasiti sve svoje oblike. Da, jedan ogroman sanduk pun materijala. Makni se, kokoš. Vidi. S ovim se može početi raditi prilično dobro. Mislim da ništa od ovoga neće biti potrebno, jer su jedino korisni ovdje blokovi. I sada mislim da imam dovoljno da krenem na putovanje kako bih spasio Hypersonika. Dakle, izdrži, draga i voljena svemoćna transformacija s moći duge. Da, već idem da te spasim. Idi i uzmi svu svoju moć. I još nisam stigao, treba mi još dosta blokova. Možda bi mi nekoliko njih dosta pomoglo. Samo još da ga vratim i mogu krenuti prema otoku prvog čudovišta i pobijediti ga. Ipak, teže je nego što izgleda skupiti toliko blokova. Zato... Skupit ću sve oči na svijetu! Tu je! Dobro. Ovo sada izgleda puno bolje. Još malo drva, to će odlično doći. I krava van, čovječe. Sad je savršeno. Tako da sada stvarno sa svim ovim blokovima, za koje mislim da ih je više nego dovoljno, idemo spasiti mog dragog Hypersonika. Dosta je patio zatvoren u tom bloku. Sada je stvarno vrijeme da spasimo svijet. Hajde, mogu osjetiti svu tvoju snagu duge. Završimo s ovim. Gotovo. O da! S ovom nevjerojatnom snagom mogu uništiti tog glupana. Natjerat ću te da požališ što si nas zatvorio u jednom jedinom prokletom bloku. Dakle... Ej, Sony Exe, pripremi se umrijeti od ruke najboljeg psa. I ostalo mi je nekoliko blokova. Sad se pripremi, razbit ću te. Da! Sad! Vau, kakvo čudovište, kako udara. Te su ruke jako istrenirane, a i ti zubi također. Hajde, oslobodit ću svu svoju moć, svoju duginu auru, koja mi daje još više snage. Obnavljam život, regeneriram se brže i postajem čudovište. Gotovi ste. Bolja čudovišta mogu pobijediti. Da, uzmi to, jak si. Ali ne toliko kao ja. Dugini energetski hici. To je moja moć. Iako sumnjam da možeš išta učiniti protiv toga. Glupo čudovište, hajde, uzmi to u svoj život. Nećeš moći protiv mene. Hajde! Udaraš jako. Ali kad izgleda da ćeš me dokrajčiti, oslobađam svu svoju auru, svu svoju moć. I tada sam potpuno nepobjediv. I još više za idiota poput tebe. Platit ćeš za sve što si učinio, za to što si zatvorio moje prijatelje. I tko god da je bio vođa ovog apsurdnog i glupog plana, njega ću najjače udariti od svih. Zbogom glupa mala zvijeri. Sad ne znam imam li dovoljno blokova da spojim oba puta. Ali postoji samo jedan način da to provjerim. Dakle, idemo.
Vjerujem da će mi biti dovoljno. Samo još malo i bit ću na dohvat. Na dohvat svojih prijatelja. Idemo. Iza dlaku mogu skočiti, ali nemam blokova da spasim ni Hyper Tailsa, ni Hyper Knucklesa, niti onoga tko je tamo ispred. Što znači da posao nije gotov. Zato moram doći ovdje i uzeti sve blokove koje mogu. Makni se ti, čovječe. Ono što mi treba su blokovi. A ako oslobodim svu svoju moć, bit ću brži u njihovom skupljanju. O da! Dobro, ako skupim blokove da spasim Tailsa i Knucklesa, to bi trebalo biti dovoljno. Onda bih trebao moći skupiti blokove i na nekim drugim mjestima. Dakle, idemo. Drvo ovdje, drvo tamo, životinje koje nam mogu poslužiti. I još puno više blokova za izgradnju mostova prema budućnosti i prema spasu svih mojih. Idemo. Bog mi je svjedok, najbolji sam. Idemo. Mislim da je ovo već sasvim dobro, zar ne? Dobro. Još jedno drvo, nikad se ne zna. I sada, stvarno, potpuno sam spreman. Imam glinu, drvo, zemlju, sve. Sada stvarno, oslobađam svoju moć i idem tamo. Idemo, već stižem. Izdrži Hyper Tails, evo me. Malo zemlje da spasim svog najboljeg hiper prijatelja. Tako se to radi. I gotovo, Hyper Tails. Daj mi svoju moć i završimo s ovim. Brzo, od sada imaš samo 20 sekundi da ostaviš like, pretplatiš se na kanal i uključiš zvonce kako bi otključao novog lika Hypersonika. Osim toga, ako u komentarima napišeš koji ti je najdraži lik od svih iz Hypersonika, moći ćeš dobiti njegovu moć. Zato požuri, vrijeme nam ističe. Ne. Oh da, ovo mi se jako sviđa. Idemo onda. Mislim da imam dovoljno blokova da dođem ovdje i onda spasim Knucklesa. Dakle, put je spreman. Idemo dalje. Osjeti svu moju moć. Prokleto čudovište. Wow. Izdržljiv je. Drugačiji Metal Sonic. Vrlo moćan. Ali ja kao Tails. Moram biti u stanju uništiti tu glupu mašinu. I mislim da imam savršen način za to. Evo, s hiperenergetskim zrakom, da. Uzmi to i to. Da vidimo kako ćeš preživjeti toliku količinu energije izravno u svoju jezgru. Da. Ovo je moć. I naravno ne možeš se usporediti s njim, iako... Wow, jako je snažan. Srećom, moja hipermoć, vidi, daje mi više života. Idemo. I dosta. Neću dopustiti da dokrajčiš ni mene ni moje prijatelje. Mi smo Hypersoniki. Primi tu zraku, prokletniče. Da! Wow. Ta Tailsova vještina je nevjerojatna. Sigurno će mi dobro doći kod ostalih likova. A sada, naravno, moram spasiti drugog velikog Sonikovog najboljeg prijatelja. Nevjerojatnog i čudesnog Knucklesa. Zato izdrži, prijatelju. Dolazim po tebe. Samo još malo. Da, tu smo. Sada mi daj svoju moć. Te bicepse, te šake. I da završimo s ovim. Da! Knuckles lomi. Knuckles razbija. I Knuckles, naravno, upravo će ovo završiti. Da. I ostalo mi je 10 kockica viška. Toliko sam dobar. Da vidimo tko me je ovdje zatvorio. Kakva zvijer od čudovišta. Nema veze. Hyper Knuckles ima svu moć. Naravno da mi treba. Daj. Da. Ajmo, primi ove šake. Sviđaju ti se. Jer te njima mogu mlatiti cijeli prokleti dan. Da. Bači. Hajde. Neću ti dopustiti da me dokrajčiš. Hiper zraka, da. Uzmi pravo u usta. Siguran sam da te ovako više pogađa. Hajde. Snaga Hyper Knucklesa. To nije predmet pregovora. Došao sam ovdje da te uništim i da oslobodim ostatak svojih prijatelja. Uzmi to. Hajde. Vrlo je izdržljiv. Ali ta usta su mu najveće oružje i najveća slabost. Uzmi. Hiper zrak. Da. Progutaj ga cijelog, prokleta zvijeri. Evo ti ga. Hajde. Oho. Sad me stvarno boli. Ali mogu pobjeći ovuda. Nije tako lako kao što je izgledalo. Hej, prokleta zvijeri. Uzmi tu. Da. Zbogom za uvijek, prokleta zvijeri. Zamjerio si se pogrešnim hiperlikovima. Ovo tek počinje. Još uvijek moram spasiti svoju dragu Hyper Amy. Zato izdrži još malo, Hyper Amy. Evo me, daj mi svu svoju snagu. I da završimo s tom zvijeri.
Sada sam jako moćna djevojka. Dakle, dragi Metal Sonic Tapes, požalit ćeš što si me ovdje stavio. Uzmi ovo! Toma martillados! Udaranje čekićem. Da, majko moja, kako ovaj čekić udara. Ovo je zarazno. Da. To ti je, ne možeš sa mnom. Da. Evo ti. Ova moć je nevjerojatna. Čak ni Metal Sin Sonic me neće moći zaustaviti. Osim toga, kad pomisliš da si blizu da me pobjediš, moja aura ponovno snažno zasja i uništi sve što treba. Hajde. Ora no saldrás. Zid mojim hiperzrakom energije. Da. Jako sam sada ja taj koji je pritisnut uza zid. Aha, hajde. Iskočit ću iz ove i iz svih. Situaciones horribles. Porque so... Legendarna ratnica, hyper. Da. To ti je... Prokleti čudovište. Sad nemam ni mali blok u svom inventaru i želim nastaviti svojim putem. Moram još malo farmati. Tako da... Odlazite, životinje. Odlazite. Kakva noćna mora. Trebam puno blokova, tako da... Još više. Blokovi za mene jer sam najbolja cura u Soledadu. Dobro. Sad imam dosta blokova, ali ne znam jesu li dovoljni za ono što želim. Možda još nekoliko ne bi bilo loše. Da se uvjerim da će sve ispasti dobro. Na ovaj način ću moći ispuniti svoje ciljeve i neću se morati vraćati u bazu. Tako da sam sa svim ovim više nego spreman, ili bolje rečeno spremna, da odem spasiti posljednje likove, pronaći onoga tko nas je ovdje zatvorio i napokon pobjeći odavde. Dakle, wow. Imam dosta blokova u svom inventaru da ovo završim. I tamo je to čudovište. Dakle, idemo. Zaključat ću ga baš tamo. Doći ću sa strane da vidim hoće li me primijetiti. Čini se da nisam privukao njegovu pažnju. Dakle, idem tamo. Izdrži Hyper Shadow. Spasit ću te i iskoristiti da završim s ovim glupim čudovištem. Idemo. Samo još malo. Eto ga. Ej! Sada Hyper Shadow. Daj mi svoju moć i završimo s ovim. Da. Moć Hyper Shadowa. Uništit ćete, glupi čudovište. Enakeo. Jao, kako je visok. Nisam ga vidio iz te perspektive, ali nije me briga. Imam dovoljno moći da te uništim. I to odmah. Moć Hyper Shadowa oslobođena. Da. Izgori u plamenu vlastitog pakla, zvijeri. Moja moć te može dokrajčiti, možete srušiti i možete uništiti. Primaj tu hiperzraku. Da. Hajde. Još malo. Da. Primaj ovo. Moć Shadowa je došla da ostane i da uništi sve. Hajde. Nećeš me moći pobijediti. Spreman sam na sve. Oslobodit ću svu svoju moć. Usredotočit ću veliki dio toga. I završit ću s tobom s ovom energijom. Spreman sam. Energija. Potpuno sam ga ispario. Kakvo zadovoljstvo. I sada mi preostaje još samo jedan korak. Doći do kraja ove stvari. Do onoga tko nas je ovdje zatvorio. Dakle, već idem. Zato jednom za svagda. Ovdje sam. U posljednjoj zgradi, gdje se čini da je pripremljen cijeli ovaj morbidni plan. Morat ću pronaći način da se popnem, a kako nema stepenica, morat ću se penjati slažući blokove jedan na drugi, kao što se uvijek radilo u Minecraftu. Idemo. Ne mogu izgubiti ni sekundu više. Doći ću do samog vrha svega. Dok ne uspijem, o Bože, dok ne uspijem upravo to, doći do stepenica. Dakle, u redu je. Idemo gore i provjerimo što se ovdje nalazi. Tko je bio taj? Tko je odgovoran? O Bože moj. Najmoćniji od svih hipersonika je zatvoren u jednom bloku, a odgovoran je prokleti Shin Sonic. Kakav strašan monstrum. Vrijeme je da ovo završimo. Ovdje i sada. Pripremit ću skok s nekoliko blokova koji su mi ostali. Idemo. Još malo. Da, i sada. Oslobodit ću sve da dođem do posljednje transformacije. Tamo. Da. Vrijeme je. To je... Da. Ovo je prava moć. I moć s kojom mogu letjeti i otići odavde. Sad se pripremi.
Mala zvijeri, nećeš me pobijediti. Wow, veća je nego što sam mislio. Ali ja sam hipershadik. Imam moć svih likova u jednom. I kombiniram ih sa svojom hiperformom. Da, i to je to. Ne možeš. S ovom moći. Hiperenergetska zraka. Da. Da, ja sam mnogo, ali mnogo moćniji od tebe. Nemoguće je da me pobjediš. Dat ću sve od sebe do kraja svog života. I dokrajčit ću te. I to je to! Primi moj najjači zrak. Da! I sada se pripremi, jer ovdje završava. Usmjerit ću svu svoju moć prema nebu. I dokrajčit ću te. Ovo je ultimativna hipermoć. Hiperapokalipsa. Uzmi ovo, prokleta zvijeri. Ne možeš me pobijediti. Ni sada, ni ikada. Da! Zbogom zauvijek, zla zvijeri. I sada stvarno. Svi smo slobodni. Nema više čudovišta koje nas spriječava da pobjegnemo odavde. Dakle, napokon sa svom hipersnagom svijeta uspjeli smo. Ovo je pravi kraj. Da, da.